Evropska komisija donijela je odluku da se do 2027. godine pred zemlje kandidate iznesu koristi od članstva, što je takozvana postepena integracija, a to znači da potencijalne članice mogu uživati u benefitima i prije samog prijema u Evropsku uniju, rekao je Evropski komesar za proširenje Oliver Varhelji. Varhelji je u svom govoru objavljenom na društvenoj mreži X naveo da je to novi element i novina pod nazivom plan rasta, koji je dodatak ekonomskom i investicionom planu. Primijetili smo da su potrebe za investicijama mnogo veće od onoga što nudi ekonomski i investicioni plan. Donijeli smo odluku da pokrenemo novu fazu, a to je način na koji doći do ubrzanja u integraciji Balkana, naglasio je Varhelji u govoru na forumu u Atini. Prema njegovim riječima za proširenje i evropski proces nije bitan proces, već ujedinjenje kontinenta a puna integracija novih članica u ekonomsko i društveno tkivo i time napredak stabilnosti i bezbjednost. Prilikom ponovnog osmišljavanja proširenja smatram da je veoma bitno da se krene iz osnova jer se previše vodila diskusija o procesu i to nas je spriječilo da gledamo u drugi veoma bitan dio proširenja, a to je prava integracija, dodao je Varhelji.